kao i uvijek postavili vijence i na zidu boli i pod križem braniteljima, prvom hrvatskom predsjedniku, ali i na središnjem križu gdje će mnogi naši sugrađani danas, sutra, presutra, na Svisvete, na dan mrtvih postavljati svijeće za one kojima ne znaju grob ili kojima ne mogu doći na grob. Ovo su dani kad se s tugom i pijetetom sjećamo svih svojih mrtvih, a posebno u Hrvatskoj još uvijek oni koji su stradali u Domovinskom ratu. Mislimo na branitelje, na njihove obitelji. I naravno, u ovim danima razmišljamo i o patnji drugih koju promatramo, posebno na teritoriju Ukrajine. Nadam se da će i danas, i sutra, i preksutra, i cijeli ovaj tjedan na svim našim grobljima biti dostojanstvena atmosfera i da ćemo se u miru i u tišini sjećati svojih mrtvih.